Veliki tjedan započinje cvjetnicom. Dan je to kada se sjećamo Isusovog ulaska u Jeruzalem, ali i čitamo njegovu muku. Mještani nose maslinove grančice na blagoslov i u procesiji odlaze na slavlje svete mise. Tada započinje i 40-satno klanjanje Kvarantaore, klanjanje pred izloženim presvetim oltarskim sakramentom. U obredima i liturgiji Velikog tjedna posebnu važnost ima crkveni zbor, a o napjevima nam je više rekao profesor glazbe i voditelj crkvenog zbora Vinko Karmelić. Koja je uloga crkvenog zbora u Velikom tjednu? Uloga crkvenog zbora, pa rekao bi da su poslije svećenika bez kojega liturgija ne može biti, da je onda zbor ima vrlo, vrlo važnu ulogu jer se u ovom tjednu stvarno puno se pjeva i počevši od cvjetnice pa sve do do Uskrsa kada su svečana liturgija i svečane mise, tako da zapravo zbor ima stvarno veliku i važnu ulogu, tako da evo mislim da bez zbora bi to ne bi bilo uopće izvedivo i ne bi tako izgledalo. Evo. Specifičnost je možda u Velikom tjednu Kvarantaore kad je 40-satno klanjanje, to je običaj koji je u mnogim župama, mnogima se ukinuo. Taj psalam Smiluj mi se Bože kojega je skladao jedan naš fratar, pater, ne znam je li Vinko ili Jordan Kunić, sad sam je trenutno zaboravio, dva brata Dominikanca koji su mislim rodom s Hvara. On je bio 30 godina u Bolu, sklada je taj Smiluj mi se Bože u jednom klasičnom onako stilu, ali se u Bolu se pjeva za vrijeme 40-satnog klanjanja kad je svečani blagoslov.
Velika srijeda u Boljru se obilježava proslavom svete mise u jutarnjim satima, a navečer je baraban. Ujutro se pjeva molitva Sad na svrhu koja je izvorno bolska. Sad na svrhu mi molimo, milost Tvoju mi prosimo. O Isuse, Bože mili, blagoslov nam Tvoju dili. Mjesto naše blagoslovi, dahni u njem duh Tvoj novi, da mir sveti s nama vlada, vjera, ljubav i još nada. Blagoslovi redovnike, poglavare, podložnike, sve udovce i udovice, i uboge sirotice, da dječica još sad mlada Tvoj blagoslov prime sada. Blagoslov nam duše tijela, jer ih Tvoja krv otkupila. Blagoslovi vinograde, da nam dobri plodostade. Blagoslovi i ovčice i korisne nam pčelice. Blagoslovi ribe i more i putnike koji u njem plove. Sve nam Bože blagoslovi, iskrušenje u nam ponovi, da te nikda ne uvridimo, Tvoju volju da obslužimo, dok nas milost Tvoja postavi, gdje Ti jesi u rajskoj slavi.
Baraban vodi puk. Članovi zbora na oltaru pjevaju psalme te molitvu Jeremije proroka. Običaj je da mještani beru šibe od šipka ili masline te s njima odlaze u crkvu kako bi kasnije mogli udarati o klupe dok ne puknu. Zanimljivo je i da se umjesto zvona koriste škribojke, posebne naprave za proizvodnju zvuka. Poslije barabana slijedi uređivanje Isusovog groba i priprema crkve. U tome tradicionalno sudjeluju mještani i mještanke. Recimo evo srijeda je danas baraban bio, to su takozvani pjevani časlost, odnosno nekad se to nazivalo officium tenebre, službe tame. Vidjeli ste, specifično je, završavamo iznošenje svijećem iz crkve, gasi se cijelo vrijeme za vrijeme pjevanja svijeće, nastane mrak i lupanje šibama. Sad stari Boljani mi znali reći, danas se na baraban se nije sa škribojkama šuškalo, nego se tuklo palicama po klupama, a ne sa škribojkama. Škribojke će doći sutra na Veliki četvrtak i na Veliki petak. Specifično, ali baraban, kažem, nije naša specifičnost, međutim možda je, rekao bi sad, specifičnost jer mnoge župe su ukinule baraban i više ga nemaju. Veliki četvrtak ove godine je prošao u simbolično pranje nogu krizmanicima, a na samom kraju svete mise lijepo je kada se ugase svjetla u crkvi i čuju se škribojke prilikom spremanja presvetog oltarskog sakramenta. Poseban dan Velikog tjedna je Veliki petak, dan spomena muke, razapinjanja i smrti Isusa Krista. U ranim jutarnjim satima započinje pučka procesija preko Poja, jedna od mnogobrojnih pučkih pasionskih procesija na području Srednje Dalmacije u kojoj puk imitira put Kristove muke hodajući za križem uz pjevanje i molitvu. U ranojutarnjoj procesiji preko Poja na Veliki petak sudjeluje samo puk bez svećenika. A u procesiju nisu nikad hodili frotri. Znači u procesiju preko Poja nisu nikad frotri hodili. To je samo hodi puk. Znači, i ta procesija je to, bila je ona je prestala, ona je bila zabranjena, znači pri 40 godina, znači 56. godine se zabronili i zonji križonoše bi pokojan Mate Lalića. Znači on je bizonje koji nosi križ preko Poja. Onda smo nos nekolicina obnovili tu procesiju, znači 1997. godine. Mi smo obnovili i od tada, znači od tega godišća, ti presjećun stalno grije. I čak, recimo, sad se zapišijedu svi ko će nosi križ i golubicu. Znači mi čak imamo zapisano za narednih 40 godišća. Znači ovaj neću bi živ tada, nanka pol tega, znači možda za 40 godina zapisano ko će nositi križ i golubicu. I znači još jedna napomena, to smo mi uveli, to nima veze ni sa crikvom, ni sa virom, ni sa ničim. Mi smo uveli, oni koji nosi križ, njemu mora biti jedan član, znači pročetivati iz bola. Znači ili mama, ili otac, ili nuono, ili nona. Ako on nima veze sa bolon, njegova familija, znači on ne može nositi križ. Presjeću, onda to bude lijepo, znači ide se ujutro rano i procesija i mi učinimo put oko 9,5 km. I to baš nije jednostavno nositi križ. Ti križ
reklo bi se nije puno težak, znači on pizo 19,5 kg, ali to je puno teško nositi, jer je križ puno veliki, križ je kako idro i to samo nosi jedna ruka, znači ruka mora biti oka, a prvo svega to nosi vira. Ako nisi vjernik, onda je to sve drugo, već se sve to romet. A proces je izgledao, grijedu recimo za križon, grijedu oni koji pivodu. To su takozvani recimo pivoći, a zove duhi i beštimaduri. Jer to uglavnom grijedu ljudi koji malo grijedu u crikvu. Tako, koji malo grijedu u crikvu, znači grijedu ti za velikim križom, onda grijedu još dva manjog križa i onda puk za njima. I tako, nimo to baš nikada velikega rijeda, sve se grije ka u kolonu. Večernja procesija, recimo, to je drugčije, to je sve organizirano, to bude nova lavija. A ovo je onako ko pučki, znači ko narodno. Posebnu bilježnicu u kojoj se vode zapisi vodio je Rudi Cvitanić, a naslijedio ga je Lovro Karmelić Rade. Zanimljivo je i što se zapisuju ženske križanoše koje nose manji križ golubicu. Evo, znači ja sam preuzeo ovu knjigu, ovo lipo piše, znači knjigu preuzeo piše to Lovro i Vinko Karmelić Rade, znači nam je nadimak Rada, Vinko je naš sin, Vinko, znate moga je, znači 22.2.2007. godine. Ja sam preuzeo ovu knjigu, znači i do sada ta knjiga u mene i mi do sad zapisujemo. Eto, sve to će je bilo, znači, evo kako se ovo vidi iz ovega priloženog, znači, za nosit križ, znači, zapisano je do 2065. godine. I tako ćemo se reći, otprilike za golubicu, možda malo manje, ali tako, znači, otprilike za golubicu i te tako isto. Samo znači da stvar bude jasna, znači ova godina koja je napisana ne mora biti ispoštovana. Znači ako bude nevrijeme, ako bude grubo vrijeme, znači procesija se odgođa, ali redoslijed ostaje. Znači redoslijed ostaje, znači oni koji je zapisan, bit će po redu. I ako nikor želi da bude kasnije ili pri, sami dotični, koje godine, oni se mogu i zamijeniti. Oni se mogu i zamijeniti ako on hoće, recimo, tako se je dogodilo kad je Visko Moli Šćepanović Girović, on se bi zamijenili smo ga sa Nikin i to je tako i to može biti svakako. Ko je zapisan i tako i sad, znači ovo grije po redoslijedu, eto to je to. Pa zapisao sam sam sebe jer, bila mi je velika želja to probat, nosit, čak i neka čast, ajmo reći više čast nego želja, s obzirom da smo ja sam pratio svaku procesiju, sve te križanoše i ne znam, povuklo me znači nešto da se okušam i ja u tome, da više govorim to neka čast prema niti čast, nego prema Bogu, ne znam kako bi to odredio. Neću reći poziv, ali nešto slično tome. Pa, pred procesom je bilo sve ok. S obzirom da sam proba taj križ, kažem to, taj veliki tjedan proba, izgledalo mi je lagano i jednostavno. Nisam niti promišljao da to neće biti nešto, u stvari da će to biti nešto kao teško, nemoguće ili ko šta stari ljudi pričaju, puste su fame o tome križu, to kilaža, to. Ja sam u tom velikom tjednu vidi da je to meni ok, da mi to paše, da ja to mogu odraditi. Sad sam imao 18 godina, bio sam u naponu snage i
nije bilo nikakvog straha, ajmo reći, prema tome da ja to neću odraditi. Ali nakon procesije je bilo, mogu reći da je bilo baš je bilo naporno. To je dug put, nije križ težak toliko ko što ljudi pričaju, ali to je predugo, to je 11 km, to traje 3,5 sata, 4 kako ko nosi. Čovjek se umori, baš se umori na kraj, to je već jedan naporan, neću reći posao, nego doživljaj, tako reći. Svaki križanoša u velikom tjednu ide sa meštre-lovrom dole, proba taj križ, vidi na koju mu ruku paše, je desna, je lijeva, malo napravi 2, 3, 4 puta po crkvi, da se okuša, da vidi kako to stoji, kako se nosi, posluša par savjeta njegovih kako je to najbolje odradi, s obzirom da on ima najviše iskustva s time, on je pratio sve te križanoše kroz sva ta vremena, ajmo reći. I znači nikakvih nekih velikih priprema nije bilo, eto taj veliki tjedan, 2, 3, 4 puta se nakon mise dole spustimo po 10 minuta, samo probamo taj križ malo i to je to, ništa strašno. Ta neka moja uloga je u biti križanoši pomoć, u smislu namjestiti mu križ, podignuti mu križ, da ga on ulovi kako se on osjeća najbolje, da ga može nositi. Kad osjeti neki umor, malo mu pomoći ispraviti, jer to je dug put, križanoša kad nosi, on ne vidi šta se događa s križem, onda nekad mu se malo nakrivi, nekad mu malo propadne, pa mu ga samo popraviš, podigneš. Kad se stane, to me zovemo Marija, stane procesija, tu se križanoša malo odmori dok se otpiva jedna kitica ovoga križu sveti, križu blagi, šta se piva duž cijele procesije. Znači onda mu ja opet podignem taj križ, on ga prihvati. U biti ja samo tu sam da mu pomognem, prihvatim, spustim, kad se on hoće odmoriti malo, jer taj križ ne dira pod, znači nikad križ nije tako zemlja, uvijek stoji ili meni na nozi ili je u crkvi ima onaj jedan kameni dio koji je u biti u zraku, on je unutra u zraku, a kamen je dio gdje se nasloni taj križ. Dakle, moja uloga je pomoć križanoši u nošenju, podignut križ, preuzeti križ kad je odmor. I to je u biti to, iznit ga iz male crkve, unit ga u malu crkvu i tako u samostan isto, jer je križ visok pa može udariti negdje, mora ga se spustiti, neke grane od bora, duž šetnice, i ovo gdje križ ne može stati uspravno pa mu ga prihvatiš, spustiš dole dok se prođe ta neka prepreka, ponovno mu ga podigneš da ga on može uloviti. To je ta neka moja uloga kao Šimuna Cirenca. Drago mi je to raditi, nije mi obaveza, nije mi problem, nije mi teško, nije mi ništa, jer taj dio, taj veliki tjedan gdje se najviše pjeva u crkvi, gdje se najviše boravi u crkvi, bar ja, taj cijeli tjedan mene poveže sa Bogom, sa svim tim, tako da je to meni u biti neki dio, neki zaključak svega toga. Tako da meni to nije nikakav problem, meni je to dapače čast i drago mi što su mene izabrali da budem taj koji će pomagati, koji će biti tu, koliko ću ja to moći još raditi, treba vidjeti, ali nadam se još dugo. Miluj se nama, Gospodine, smiluj se nama. Što je za vas značilo nošenje križa? Pa, hajmo reći da mi je ispunilo tu neku moju želju da se to, da ga ja nosim. Da, kako bi to objasnio, ne znam, to je neka, hajmo reći, veza s Bogom. Strahopoštovanje prema tome križu, meni je to svaku godinu uvijek, neću reći, a čast je čast, nije to mala stvar. Ali čak nositi križ, to je jedna velika, kako bi rekao, ljudi koji vjeruju u Boga, koji ja imam neki drugi pogled na to sve, ne idem, ja sam svaku nedjelju na misu, ali taj križ je meni sve, ta neka vjera u Boga,
tako sam se ja povezao s tim, tako da baš mi je to značilo, taj dio, i mogu reći da sam ispunio tu neku svoju vjeru, vezu s Bogom i tako bi to opisao. Ne radi se o teretu, razlika je nosi grijed ili križ, razumiješ? Ti prema tomu križu imaš jedan respekt, razumiješ? To je piz, ni piz, razumiješ? Znači nosiš grijed ili križ, to je velika razlika od temu. Recimo, malo od njih je, recimo, ne želim sad nabrojati, malo od njih su došli 10 minuti na veli pijetak da pričest. Ti moraš cijeli veliki tjedan bući rijeku, ti se moraš pripremiti tako, a ritki koji su se to pripremali. Jedan od to moram sad spomenuti, to ću spomenuti, to neka bude zapisano i ostaje. Znači, jedan od ritkih koji se odlično pripremao, cijeli veliki tjedan bući rijeku i koji je križ nosi bos. I to je bi Rajmond. Znači, Rajmond od ovije pokojnega Ratko Telen je sin koji je došao iz Amerike. Eto, i on je prvi križ, to tako niko ne može. I on je hodi svuda po stinjama i bile dole jučih i bile svega. Njemu su noge bili, isto kada su mu bili u ovoliko debele postole. Noge su mu bili čiste ko, ja sam mu rekao, sinko, izgubit ćeš noge, ruvinaćeš noge, govori Barbalovro. Ja to mogu, osjećam da mogu. I on je to prvi križe nosi, evo ovako, kada je sam nosio novi lapiš, a hodije dole po grotima, po svemu, noge su mu bili čiste, isto kao mole gaditeta. Eto, i to je, i on se pripremao, on je bi cijeli veli tjedan u Criku i to, jer moraš ti, nosi forza, ali moraš ti u glavi sprema, moraš ti maviru, moraš ti imati to i moraš ti tako i tako, da on je jok i sve skupa, ali on je to učini savršeno. Znači, što se tiče tehnički ka forcije i to, pripreme vjerske, tako da je to, će Rajmund učini, mnogi su ga nosili, Andrej dobro nosi, dosta tih svi, ali sve to silna forca i to su prinijeli, ali on se pripremao, on je bi stvarno, to je to kako bi trebalo biti, samo taki su ritki, vrlo ritki. Eto, to je to. Križu sveti, križu blagi, sam dostojan ti koristi, da na tebi sin predragi, Kad su mene mater i čača zapisali 98. Jo se siti, kad sam bi moli, meni je čača pričao kako se nikada križ nosi preko poja i ljudi ga nosili bosi. I jo se promislim kako bi to bilo lijepo opet da vidjeti, doživjeti. A onda kad je mene došao red u 2014. nije mi bilo lako se odlučiti, jer križ je veliki i grubi je put. Ali nikako iz poštovanja prema križu i ljudima čo su ga nosili bose i guralo me da ga nosim bos. I jo pitao čaču, a on meni križ vajo da grije i vajo da dođe, a ti ga nos kako hoćeš. I to je meni bilo dosta. I tako sam ga nosio bos. I meni je to sada ostala jedna najdraža uspomena, jer znam da je to puno značilo meni, familiji i Bogu. Koje ste godine nosili križ? A prvo hvala vam na pozivu. Znači, križ sam nosi 2021. godine. Treba sam u biti 2020. ali bila je korona, pandemija, onda se odgodilo to za sljedeću. A zapisao sam se sam, to je ono malo drugačije od svih. Inače to ono roditelji zapisuju i sve. Mene nisu bili zapisali, onda sam ja odlučio, sad ne znam točno kad je bila, znam da sam bio u srednju školu negdje, neki razred i onda sam odlučio to zapisati se pa kad dođe na red.
A to je bila jedna velika čast, isto tako velika odgovornost. To je jedna procesija koja se održava, ne znam već koliko dugo godina, ali baš dosta, jedna lipa tradicija koja znam da je bila prekinuta jedno vrijeme, onda su je ponovo pokrenuli. Tako baš velika čast je to. Pa poruka bi bila, ako vam je baš želja nositi križ ili golubicu, ženske mogu golubicu nositi, da se zapišete jer je to stvarno posebno iskustvo i to će se pamtiti sigurno do kraja života. Sina Božeg ti mi dati. Sina Božeg ti nam dati. I krv svoju za me proli. I krv svoju za me proli. I nje sinom duh moj plati. I nje sinom duh moj plati. Da ga krvi mi cjeliva. Da ga krvi mi cjeliva. I u suze vas razliva. I u suze vas razliva. Miluj se nama, Gospodine. Smiluj se. Tko vas je zapisao i kada? Mama je zapisala sestru i mene, a to je bilo više manje kad se sestra rodila, zato jer je ona nosila sa nekih 20, ako se dobro sjećam godina, tako 21, 2, a ja sam imao 5 godina starije, neki 26, 27. Jedno 20, ja sam čekao svoje 20 i neke godine smo čekali to nošenje, a i danas je, mislim da je još uvijek red nekih tako 20 godina da se čeka. Kako ste se osjećali pred procesiju i nakon nje? Nakon nje je to jednostavno, to je bilo bolno i umorno, a prije uzbuđeno i neki ponos na kraju krajeva. To nije neka stvar da rećiš da eto, sad je to ti došlo, zapisali su te, nego je to neka stvar što ti mora biti ponos, jer mišljenja sam ako ti to nije nešto do tebe unutra, ajmo reći nešto dublje od samo da te ljudi vide i gledaju, onda je to na kraju i bez veze da se uopće nosi. To je nešto za tebe, za tvoju obitelj i to mora ti biti na ponos. Što je za vas značilo nošenje križa? To se i teško može opisati. To svako koga je nosio, a da ga je htio nositi, da mu je to značilo, može to osjetiti. Tako da je stvarno nešto posebno i više je neki, ajmo reći, duhovna satisfakcija na kraju kraja, možemo reći tako. Zapisao me moj nono, a to je bilo, pretpostavljam, davno. Kako ste se pripremali za nošenje križa? Pa pripremao sam se, znači velika potpora su bili moji bližnji, mater, otac, nono, nona. Priprema je uglavnom duhovna. Duhovna, ja inače nisam toliko čest u crkvi, većinom na blagdane idem u crkvu, ali već to je duhovna priprema. Kako ste se osjećali pred procesiju i nakon nje? Pred procesu, znači prije početka procesije, bila mi je
Pa ne bi, možda bi rekao čak mala panika kako će to sve izgledati, a nakon procesije sam se osjećao izrazito ponosno, pošto je to velika čast meni, pa tako i svima koji su to nosili. Nošenje križa, pa čast, samo čast. Nema to svak priliku nosit, ne može čak ni svak biti zapisan, tako da jedna velika izrazita čast, to mi je značilo. Evo, možete li reći neku poruku za kraj? Pa poruka za kraj bi bila da tko god je zapisan prihvati taj poziv i odradi to na najbolji mogući način i da bude ponosan na to. Koje godine ste nosili križ? 2015. godine sam nosio križ na procesiji. Tko vas je zapisao i kada? Znači, ne znam točno godinu, ali zapisali smo se ja i moj prijatelj i također rođak Frane Marinković. Kad smo bili dica, ja sam bio otprilike oko 12 godina i mi smo već tada nosili križe na procesiji, ne veliki nego ove male. I nama se to svidjela ta ideja da bi mi isto nosili i želili smo to. I mi smo odmah odlučili, javili smo se pokojnom Barbarudiju, tad je on vodi brigu o tome i oni su nas zapisali tamo. Za nošenje križa se ja nisam posebno pripremio, inače sam fizički radnik pa nije bilo potrebe s te strane, ali sam normalno išao sa Barbalovrotom probat par puta prije znači te same procesije i tako mi je on pokazao na koji način bi trebao taj križ nositi. Kako ste se osjećali prije i poslije procesije? Pa prije procesije sam bio malo uzbuđen, normalno želi sam da iznesem taj križ što bolje, a nakon procesije sam bio ponosan da sam prenio taj križ i da sam nosio, to je meni bilo kao da sam prošao tu borsku tradiciju. Želim svima preporučiti da poštuju tradiciju svoga mjesta i tako preporučam svima koji žele da se prijavi na ovako nešto, mislim da se zapišu za nošenje križa. Koje godine ste nosili križ? Lani, znači 2024. Ko vas je zapisao i kada? Zapisao sam sam sebe, ne znam točno kada je to bilo, ima 20 godina. Pripremao sam se najviše duhom, znači korizma je prije same Velešatemane i puno si u crikvi i provodiš vrijeme sam sa Bogom i to je jedna priprema koja više vridi nego da se pripremaš, ne znam, ideš fizički trčat gore dole, vamo tamo, jer ti se ne možeš pripremiti za nešto što ne znaš kako izgleda, ne znaš koliko je to teško, ne znaš, nisi nikad to prije nosi, ne znaš šta i kako, znači priprema je isključivo duhovna. Pred procesom sam se osjećao, imao sam tremu pozitivnu, kako će to sve biti, hoću li ja to moći sve, a onda kad krene procesija, onda si kao u jednome transu, ne osjećaš ni bol, ne osjećaš ništa, samo si sam sa Bogom, sa tim križom i samo on te gura naprijed. Imao sam osjećaj da bi mogao još toliko ići s njim. A što je za vas značilo nošenje križa? A to je neopisiva jedna čast i to je takva jedna hrana za duh, za viru i to je jedno ispunjenje čovjeka koje se dogodi, ne znam, jedan put u životu. Moja poruka bi bila budućim križonošama da se ne boje toga križa i te obaveze nošenja, nego samo neka imaju viru u sebe, viru u Boga, neka preispitaju svoju viru i to će im
puno olakšati to nošenje, jer vira je ta zapravo koja gura križonošu da taj put prođe. Križu sveti, križu blagi. Križu sveti, križu blagi. Sam dostojan ti koji sam dostojan ti koji si. To na tebi sin predrago. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se Veliki petak, jutarnja procesija. Jutarnja procesija, imate je jutarnje procesije u mnogim župama. Hvar, specifična za Križem, 6 mjesta koje po noći idu, oni će sutra navečer, ali evo, naši susjedi, Humac, isto imaju procesiju jutarnju, priko ne znam ću Barkate ili Brkate, ali ovako. Humac ima i druge župe, znači nismo po tome specifični. Možda smo specifični ovdje na otoku po tome što se zapisuje za nošenje križa, pa tako sada imate zapisano do 2065. za veliki križ, za velega i sukarstva, velik križ, a do 2064. za ženski križ, golubica. Taj križ nisu prije nosile žene, to je na zadnjih 30 godina uvedeno i baš je predivno da žene nose križ, jer nažalost žene prije nisu imale mogućnosti izraziti se u crkvi ko šta danas mogu. Sjećam se kad mi je teta Vojka rekla kad je prvi put se popela na kor u Velu crkvu. Znači nije to bilo ono kad je bila djevojčica ili tako, nego ono sa svojih možda 60 godina. Žene nisu znači sve pjevale, puno više su muški pjevali, ali se dogodilo to da su muški nestali, a da su zapravo žene u crkvama ne samo u bolu nego spasile i napjeve i pobožnost i sve moguće, tako da sam ja učio puno zapravo od mojih pjevačica isto iz zbora. Knjiga uzmeta isti 22.2.2007. i tako je počela se zapisivati Golubica. Prije se nije zapisivalo, prije ovoga se nije zapisivalo, nego dosta puta je nosila ona Vinka iz Kotlina, ne, dosta puta nosila Golubicu, a sad se to sad se zapiše i to je to tako, zna se koje na redu i to je to. Golubica je recimo lagani križ kojemu pije 6 kil, nije to puno teško, ali to isto dodije, jer je dugi put je 10 km, tako to isto dodije, ali to je lijepo, to nosi vjera, koji vjernik to lako prenese. Koje ste godine nosili Golubicu? Evo ovako, ja sam za Golubicu bila zapisana za 2020. godinu, ali nažalost te godine je bila korona i prvi put od kad se ja sjećam je procesije nije bilo.
Dosta nam je to svima, mislim, teško palo, eto, ta godina korone je bila dosta teška svima, ali onda se automatski se prebacilo nošenje za iduću godinu. Tako da sam zapravo golubicu nosila 2021. godine i sjećam se, znači prenijela sam je zapravo cijelu s maskom na licu. Zapravo to je za svih bila onako jedan dosta težak period, pa je još to nošenje bilo zapravo posebnije. Tko vas je zapisao i kad? Zapisao me moj tata koji je preuzeo zapisivanje križanoša. On me zapisao, iskreno ne sjećam se kada, ali pretpostavljam kad sam bila još mala curica jer znam da sam dugo red čekala koji svi, ali evo ne sjećam se kada, ali pretpostavljam da je to bilo davno. I kao što ću ja zapisati svoju kćerkicu Martu, baš je planiramo zapisati ovih dana. I nosit će sigurno 2060 i neke, tako da sam vjerojatno ja toliko čekala. Kako ste se pripremali za nošenje golubice? To je zapravo za mene bilo jedan poseban doživljaj. Za mene općenito crkva puno znači. Od malih nogu sam u crkvi i jednostavno sam htjela upravo i tu golubicu prenijeti onako na jedan poseban pobožan način, kažem, zbog te korone te godine se nije nosilo i bilo me jako žao, sam nekako računala tako je moralo biti, kao neka pokora za svih nas. Pripremila sam se onako, mislim kako inače kažem da sam u vjeri i za mene je to puno značilo prije toga i kroz molitvu i kroz ispovjed i nekako sam tu golubicu te godine nosila kao zahvalu za svu mamu koja se liječi zbog njezinog stanja i kao zahvalu da sve ide dobro i da njeno liječenje ide uspješno, tako da sam imala dodatnu motivaciju tog nošenja i tako da mi zapravo uopće nije bilo problem nositi čak ni s maskom na licu. Kako ste se osjećali pred procesije i nakon nje? Pa predivan jedan osjećaj, kažem nešto te jednostavno nosi zajedno s tim križem, nije ti uopće problem, mislim nije ženski križ toliko težak kao muški naravno, ali bez obzira što god nosio duže vrijeme u ruci, teško je, poslije sve boli, ali jedan poseban osjećaj. Jer za mene ta procesija nešto, za mene to mislim jako znači, jer sam kažem od malih nogu u tome i cijeli život pjevam u crkvi, u crkvenom zboru i mislim živim uvijek za taj veliki tjedan. Tako da je to za mene bio jedan poseban osjećaj. Zapravo onako napuniš onako srce, dušu, tijelo i sve. Za mene je to stvarno bilo, evo, nosila sam kažem kao neku zahvalu za svu mamu, ali općenito za sve. Za mene je to bio jedan poseban trenutak, vjerojatno ću ga uvijek pamtiti, posebno kažem zbog te neke situacije koja je bila i u toj koroni, kad svi znamo kako je bilo teško. A općenito kažem taj veliki tjedan, oduvijek sam živjela za to, zbog toga sam ostala u Zagrebu, tamo sam studirala i poslije kad sam se zaposlila puno rijeđe sam mogla dolaziti, evo sad sam došla nakon puno godina opet tu cijeli tjedan. Tako da evo jednostavno nešto pogotovo koji je tako u toj vjeri i kome to znači zaista jedan poseban osjećaj, evo, tako da predivno nešto, evo, u svakom slučaju. I vaša neka poruka za kraj? Pa moja poruka za kraj, pa evo, da se drugi, kogod misli postoje, naravno uvijek mora neko biti od roditelja iz bola, a vjerujem da ima još potencijala, da još djece i koji će se tek roditi, da ih roditelji zapišu i nek prenesu taj križ, to je stvarno nešto predno, pogotovo nekome kome vjera znači, mislim da ga samo može tako nešto ispuniti. Evo, mislim, redovi su veliko, kao što sam rekla, ja ću svoju kćerkicu, tata će moj, njezin nono će zapisat za nošenje. Eto, nek to bude jedan poticaj mladima i da više idu u crkvu i da, eto, da se između ostalog i zapišu za nošenje. Nosila sam golubicu 2022. godine, točnije 15.4. I tada sam imala 24 godine. Za nošenje križa zapisala me mama.
nismo točno sigurni za godinu, znamo da je bilo otprilike 20 godina prije nego što sam je nosila, pa ajmo reći 2002. ili 2003. Prije procesije bila sam malo nervozna, ali to je bila ona pozitivna nervoza, hoću li dostojanstveno nositi križ. Osjećala sam se sigurno kad smo krenuli, zato jer sam imala sve svoje bliske prijatelje, rodbinu oko sebe. Mama i tata su imali svoju ulogu, jedna i druga nona su bile blizu i vidjele me. Prijateljice su me cijelim putem pratile, tako da sam se osjećala sigurno. Moram spomenuti naravno Vinka, koji bi se tokom procesije pojavio kraj mene točno u trenu kad je meni to trebalo, jer naravno on to zna, ali osjećala sam se jako lijepo, ispunjeno, sigurno tokom procesije. Baš smo imali svi jedan jako lijepi dan. Nakon toga smo se mi u društvu nastavili onako družiti i sve to na kraju bilo jako lijepo i bilo mi je krivo da je tako brzo završilo, ali imala sam to jedno jako lijepi osjećaj da sam to odradila, da se odradilo baš točno tako i nikako drugačije, jer je baš tako bilo prekrasno i jednostavno je bilo za pamćenje. Nikad neću takav doživljaj više ikad u životu doživit i to je i znala sam odmah da je to jedan put za život, tako da sam se trudila, točno sada mogu ispričati svaki sat gdje smo bili, šta smo radili, u takvom je lijepom sjećanju ostalo cijeli period tog velikog tjedna. I kad je to sve završilo i kad se vratiš u svoju svakodnevnicu, uvijek se toga lijepo sjetiti. Pa kako sam bila aktivna to u osnovnoj školi svirajući na svetoj misi i kroz srednju školu, već sam nekako znala otprilike kako će to sve izgledat i kako ide se u vezi procesije i tog velikog tjedna. Često sam volila kao mlađa nakon mise za veliki tjedan ostajati i gledat kad dolaze križonoše i pripremaju se za veliki petak. Uvijek mi je to bilo nevjerojatno. Imala sam ogromno strahopoštovanje prema tim ljudima i tom cijelom procesu, tako da uvijek sam to volila gledati, tako da bih rekla da sam se nekako oduvijek pripremala na to, jer sam znala od kad znam za sebe da ću nositi golubicu. Pa mi je nekako to došlo lagodno, prirodno i stvarno sam uživala u cijelom tom velikom tjednu. Za mene je to bilo jako emotivno iskustvo i prvo što mi pada na pamet radi čega je snimka na kojoj smo ja i nona Mojno, i nona Mojno me drži u rukama. Ja sam tada bila beba, nisam imala niti godinu dana i stojimo na prozoru od starog stana gdje smo prije živjeli i gledamo procesiju koja dolazi u Podbarje. Puna ljudi i u toj procesiji moja mama nosi golubicu. I jako mi je to emotivno, jako mi to znači i to mi je jednostavno prekrasno da se ta tradicija toliko štuje i da ljudi sa takvim strahopoštovanjem još uvijek sudjeluju u velikom tjednu. Jako mi je drago da sam bila dio toga, znam da se to više nikad neće ponoviti i užasno mi je drago da sam mogla to doživjeti. Mislim da sam počašćena i da sam među tom grupom žena koje su nosile golubicu. Jako mi je to drago i uvijek će mi ostati na jednom prekrasnom sjećanju koje je jedno jako lijepo iskustvo.
Za kraj bi poručila posebno mladima da što više sudjeluju u crkvenim događanjima ili bilo kakvom obliku događanja koji je vezan za bolsku tradiciju. Jako smo malo mjesto sa velikom i značajnom tradicijom koja je jako lijepa i kome god da pričam nekakav događaj iz Bola koji je vezan za našu tradiciju svima bude interesantno. Meni je jako drago da sam sudjelovala dok sam svirala u crkvenim slavljima i zato bi to naravno preporučila i drugima, bilo to zbor, ministriranje i bilo šta slično tome, da sudjeluju. Za mene je to ostalo u posebnom sjećanju sada kada sam starija i jako mi je drago da sam bila dio toga. Koje godine ste nosili golubicu? Ja sam nosila golubicu lani, znači 2024. godine. Tko vas je zapisao i kad? Zapisala me mama zapravo, da, ali ne znamo točno godinu, negdje između 2005. i 2008. Bila sam mala ministrantica tada još i znam da je zapisala mene i sestru 2 godine za redom, tako onda starija sestra nosila križ prije 2 godine. Fizički sam se pokušala pripremati, čisto da to bude onako da djeluje lijepo i dostojanstveno na kraju krajeva i da ne bude nekih većih problema po tom pitanju. Ali već je bilo nekako duhovna priprema, stvarno sam htjela nekako to biti spremna na to i na sve što me čeka paralelno s tim. Htjela sam pristupiti tome nekako opet kako spada. Tako da bilo je pripreme duhovne gore u Zagrebu sa svim župnikom, isto dominikancem, ali onda u nekom trenu mislim da niko nije mogao razumjeti možda kontekst prikopoja i same procesije. Tako da sam onda zapičela, bila za Dubrovnik kod Padre Damira koji je bio župnik tu 12 godina. I onda sam s njim malo nekako individualno to pripremala i radila, tako da eto, to je bila priprema. Pa prije procesije znam da mi je bilo nekako, ne znam, večer prije htjela sam ići na ovoj Gecemansku uru, na kraju nisam, ali sam imala slikan tekst. Tako da prije sam to prolazila i znam da sam pokušavala naći neku nakanu, jer sam imala osjećaj da treba imati nakanu za to, a jednostavno sam bila puna svega, ne znam, čudno nekako za opisat. Tako da sam jutro prije otvorila Bibliju i onda mi se otvorio Psalam 139. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. I to mi je nekako, onda sam vrtila. Bilo mi je jako velika zahvalnost za opću priliku da imam nosit golubicu. I onda kad je završilo, samo se sjećam tu kad sam kleknula, evo ko što sad Lucija vježba, taj osjećaj neki, onda sam počela plakati u nekom trenu jer me osjećaj olakšanja, ali ne u nekom negativnom smislu da je to sad bilo joj, uspjela sam, nego baš je bilo čista neka zahvalnost i poniznost, ne znam, fali mi možda riječ. Šta je za vas značilo nošenje golubice? Pa ne mogu uopće opisati to kad me pitaju gore ljudi koji, evo opet kaže, ne razume možda kontekst, teško mi je objasniti jer stvarno neko iskustvo koje mene je promijenilo i ne sad u neki dramatičnom smislu, nego čisto meni je značilo potvrda moje vjere u kojoj sam i odgojena i u kojoj sam odrasla, ali nekako uvijek ima tih krivudavih uličica i uspona i padova i ovo meni nekako je djelovala kao potvrda da ću ostati na tom putu i da znam da će biti uspona i padova i dalje, ali evo da ću nekako javno svjedočim, evo to je ostalo. Poruka da stvarno ta priprema, pogotovo u duhovnom smislu, stvarno puno toga znači. Ja znam da je nekako i prikopoja, pogotovo ta jutarnja prikopoja procesija, da je dio tradicije, da je dio običaja, pa onda možemo i čuti puno toga u toj procesiji, ali stvarno mislim da je stvar puno važnija nego što možda, puno veća od samog običaja i samog tradicije i kad se tako tome pristupi, plodovi su čudesni. Amen.
Israel.